Prije 7 godina uragan Katrina izazvao je olujni val visok 8,5 metara, koji je uzrokovao jaku eroziju obala, svojim snažnim vjetrovima rušio kuće i izazvao rušenje nasipa koji su trebali zaštititi područje New Orleansa od poplava. S takvim iskustvima na umu stanovnici i vlasti budno prate satelitske i radarske prikaze Isaacovog puta. Oni koji žive u niskim obalnim područjima na poticaj su se vlasti povukli na sigurnija mjesta, a svima je savjetovano da prozore na kućama zaštite daskama, da se opskrbe dovoljnom količinom hrane, vode i džepnim lampama. Gradonačelnik New Orleansa, Mitch Landry, kaže da se ljudi moraju pridržavati onoga što su naučili od Katrine. Njegov je grad, dodaje on, spreman. Organizirani smo, spremni za bitku, u stanju smo nositi se sa svim što nas snađe. Od vremena Katrine, američki vojni korpus inženjera je utrošio milijarde dolara za jačanje obrane New Orleansa od poplava. Iako dijelovi projekta još nisu dovršeni, u korpusu tvrde da je grad zaštićeniji od poplava nego ikada prije. U američkom osiguravajućem društvu kažu da je pouka Katrine: čvršće zgrade spašavaju živote. U skladu s tim, na državnim i gradskim nivoima uvode se mjere za primjenu solidnijeg građevinskog materijala, kao i boljeg načina gradnje, kako bi kuće mogle odolijevati vjetrovima i poplavama. U intervju preko Skype-a Jim Whittle iz američkog osiguravajućeg društva rekao je da domovi građeni od čvršćih materijala uz primjenu boljih metoda imaju i bolje izglede da prežive. Krov ostaje na mjestu, isto tako i vrata, prozori. U protivnom, kada ih vjetar odnosi, dolazi do problema pritiska, a to može rezultirati razaranjem građevine. U poplavama koje je izazvala Katrina, američka obalna straža je imala problema sa spašavanjem helikopterima i čamcima onih koji su utočište nalazili na krovovima i drugim mjestima. U intervju preko Skype-a kapetan Ed Kubanski je rekao da je obalna straža postavila osoblje i opremu na lokacijama izvan glavnog puta Isaaca. Ljudstvo i sredstva su razmješteni istočno i zapadno i ovisno o tome kojim smjerom oluja krene, možemo ih mobilizirati čim uragan prođe za procjenu potreba i trenutno slanje helikoptera i čamaca za spasavanje građana. Katrina je, dodaje Kubanski, ukazala i na potrebu bolje koordinacije između saveznih i lokalnih vlasti, kao i na potrebu bolje pripremljenosti hitnih službi. Katrina je također podsjetila političare u Washingtonu i drugdje da i oni moraju tim službama dati prioritet, čak i u vrijeme smanjenog budžeta i štednje.